Na 15. rondo kupu u Osijeku nastupilo je preko 300 natjecateljica iz Italije, Srbije, Slovačke, pa čak i Australije, Čilea i Indije. Osječanke imaju prvakinju Hrvatske u ovom sportu, ali ih brinu loši uvjeti, nemaju adekvatnu dvoranu za trening. Rezultati su važni jer je sljedeći tjedan državno prvenstvo, 12. i 13. i tamo moramo rasporediti da dobijemo uvjete jer stvarno ih nemamo. Znači, treniramo u maloj dvorani, niskoj dvorani, a naše natjecateljice moraju izbaciti rekvizit, napraviti više rotacija, više od dvije, uhvatiti. One tamo ne stignu nijedno. Tako da ovo je njima zapravo trening za sljedeće natjecanje, što je tužno jer smo prvaci države, još nitko, na primjer od Ive Janjić, nitko ocjenu nije dostigao. Državna prvakinja sam, bila sam na dva europska prvenstva. Ove godine sam bila u Tel Avivu u Izraelu na europskom prvenstvu i radila sam jednu vježbu s čunjevima i stvarno sam zadovoljna i ispunili su mi se ciljevi. 11 godina si već u ovom sportu, ali imaš onako ciljeve sad pošto si ponajbolja u Hrvatskoj, olimpijske igre, nešto? Pa imam u cilju 11 godina i stvarno jako volim taj sport i evo, očekujemo isto odlične rezultate. Iva Janjić je ozlijeđena i neće sudjelovati na više boju, ali ona je već proljetos ostvarila status reprezentacije i prvakinje države za juniorke. Osječanke kao klub domaćin osvojili su ukupno 26 medalja, a najbolji rezultati bili su u A programu i te se djevojke natječu sljedeći vikend na 31. višebojskom prvenstvu Hrvatske. Posebno treba istaknuti juniorku Ivu Lišnić, koja već niz natjecanja dokazuje pobjedama svoju izvrsnost. Petra Crljenić, Petra Brstilo, Sara Bajus i Helena Slovaček juniorke su od kojih se očekuju veliki rezultati u budućnosti. U svakom slučaju, ovaj osječki klub prelijepog sporta zaslužuje tretman adekvatan njihovim rezultatima, a vjerujemo u nove uspjehe mladih gimnastičarki ne samo na državnom natjecanju, nego i na europskim prvenstvima.